Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Završeni su redovni upisi djece u prve razrede osnovnih škola na području Brodsko-posavske županije. Nadležni županijski upravni odjel za obrazovanje objavio je privremene rezultate, koji nažalost potvrđuju da i dalje imamo manje broj prvašića u odnosu na prethodne školske godine, no i to smanjenje, ističe resorna županijska pročelnica, ipak je nešto blaže nego ranijih godinja. Najmanji broj upisanih prvašića je u školi u Vrbovi, a najviše ih se upisalo u Brodskoj školi Bogoslav Šulek. Ovim privremenim rezultatima imamo 1058 prvašića, što je za 11% manje u odnosu na prethodnu godinu. Najveće smanjenje na neki način smo zabilježili u osnovnoj školi Davor, u osnovnoj školi Vladimir Nazor u Slavonskom Brodu, u osnovnoj školi Bogoslav Šulek i u osnovnoj školi Anton Mihanović Slavonski Brod. Što se tiče povećanja, dakle imamo povećanje u osnovnoj školi Hugo Badalić Slavonski Brod i u osnovnoj školi Blaž Tadijanović Slavonski Brod. Žetva pšenice na našim poljima bliži se kraju, te se polako sve više priča o otkupnim cijenama. Prije mjesec ili dva govorilo se kako bi one trebale biti rekordne, no proizvođače su neugodno iznenadile prve ponuđene. One se kreću od 2 kune do 2 kune i 20 ili 30 lipa za kilogram pšenice, a poljoprivrednici kažu one su nedovoljne niti za pokrivanje troškova. Stoga su se ratari jučer okupili u Đakovu na mirnom prosvjedu, te istaknuli kako Hrvatska ima najniže otkupne cijene u Europi. U okruženju Mađarska je negdje 2,70-80, Slovenija 3,08 kune po kilogramu pšenice. Dakle, opet su hrvatski poljoprivrednici ostali sa cijenom pšenice najniži u cijeloj Europi. Već ove traktore možemo vraćati auto kućama, kredite nećemo moći plaćati, nećemo moći svoje obaveze servisirati. Najavljuje nam se poskupljenje dizela sutra plavog. Dotiče plavi dizel, eurodizel. Ovo je prosvjed, ja bih rekao, upozorenja. U par dana ovakih 10-12 punktova ćete vidjeti u istočnoj Hrvatskoj. Ovo je neodrživo. Tijekom vikenda na području Policijske uprave Brodsko-posavske evidentirano je 16 kaznenih djela. Zabilježeno ukupno 7 prometnih nesreća, 4 s ozlijeđenim osobama te 3 s materijalnom štetom. Kada se pogleda cijeli prošli tjedan u 7 dana, evidentirano je 20 prometnih nesreća u kojima je ozlijeđeno ukupno 17 osoba. Zabilježeno je i 276 prometnih prekršaja. U nedjelju, poslije podnevnim satima, u Slavonskom Brodu dogodila se nesreća s više ozlijeđenih osoba. Prometna nesreća se dogodila na način da je 82-godišnja vozačica osobnog automobila spustila ručnu kočnicu na nizbrdici, kojom prilikom je izgubila nadzor nad upravljačem, nad vozilom, pri čemu je došlo do slijetanja vozila i udara u građevinsku skelu i stambeni objekt. U ovoj prometnoj nesreći teške tjelesne ozljede su zadobili 89-godišnjak, 61-godišnjakinja i 26-godišnjak. Krajem završetka sezone u nogometnom klubu Posavac iz Ruščice nastavili su tradiciju koju su pokrenuli prošle godine, a to je organizacija noćnog turnira u malom nogometu. Na postojećem terenu u sklopu sportskog centra Antun Iličić Braco još prošle godine postavljena je umjetna trava, dok je tu i rasvjeta, tako da su stvoreni preduvjeti za organizaciju uspješnih turnira. On je i uvod u turnir velikog nogometa koji se u ovom mjesecu održava u Ruščici, a to je organizacija memorijala Zvonko Mikolčević. S obzirom da je prošle godine na prvom turniru nastupilo 12 ekipa, ove godine ih je došlo čak 28, što je ugodno iznenadilo organizatore. U finalu neizvjesnosti nije bilo, budući je mladi sastav Darius Transversa, za koji su igrali igrači iz Željezničara, s 3-0 nadigrali domaći Gemišt. Za pobjedničku ekipu nastupili su Fabijan Lazarić, Kristijan Katušić, Bruno Velikanović, Ivan Krizmanić,
Josip Juričić, Marijan Pilipović, Vedran Đula, Hrvoje Pleše i Josip Barić. Za treće mjesto ekipa Pikse iz Gornje Bebrine s 2-0 bila je bolja od slavonsko-brodskog Simplexa. Ni u najmanju ruku se nismo nadali. Evo, nastupamo kao klub, kao jedna ekipa pod nazivom Gemiš po tim turnirima, svagdje po cijeloj okolici i nigdje mi nije bilo ovoliko ekipa, stvarno smo prezadovoljni. Nadamo se da će sve završiti u najboljem redu. Do kraja dana očekuje nas promjenjivo vrijeme sa sunčanim razdobljima, mjestimice s kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vjetar će biti slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni, a najviša dnevna temperatura zraka ide do 33 Celzijeva stupnja. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja.